A spomenuta Teja Blažević je već tu u našem studiju. Dobar dan, Teja, dobrodošla. Hvala na pozivu. Je li ovo, dakle, najava oluja? Trebamo li negdje očekivati ili možda smo već vidjeli pijavice, olujne udare vjetra? Pa evo, Estofex, spomenuo si u najavi ovaj evropsku platformu za predviđanje oluja. Moram priznati da smo dosta dobro, još jednom mi meteorolozi, unatoč svim ovim pritužbama koje čitam i kritikama, uspjeli dobro ovo sve skupa popratiti i okarakterizirati. Već ima pojave pijavica iza Brijuna. Trenutno vrlo aktivno razgrmilo se jako na sjevernom Jadranu i na području i Istre i Kvarnera. Tu bi idućih sati upravo moglo biti, dakle, najopasnije, kako je i predviđeno. Isto tako područje Karlovca i gorskih predjela, gdje isto tako lokalno moguće izraženije nevrijeme. I onda idućih sati, kako će se fronta pomicati, očekujem da bi moglo biti dosta burno lokalno i po Slavoniji i Baranji. Tamo možemo očekivati, bojim se, tuču. Pa s obzirom na dosta visoke temperaturne vrijednosti proteklih dana, uvijek kad upada hladniji zrak, uvijek može biti tih burnih reakcija atmosfere, a to onda znači, nažalost, i pojavu tuče. Hoće li biti, odnosno ovaj put čini mi se, Karlovac, Slavonija, a Zagreb i ovo sjeverno od Zagreba će izgleda oluja za obići? Pa već se rashladio taj dio područja, tako da mi se čini da neće nas zaobići, bit će kiše, ali što se tiče nekakvih većih problema, čini mi se da ne bi trebalo biti. Oborine će svakako biti, može biti nakratko i pojave grmljavine. Ono što je možda važno za istaknuti, jer ima dosta upita ovako iz Dalmacije, s obzirom da u dijelovima Dalmacije već dosta dugo nije bilo kiše, da će ovaj puta biti kiše i na području Dalmacije, da ćemo i u nastavku tjedna i na jugu, i to čak mnogo više u nastavku tjedna, s obzirom da je ovo prva u nizu ovoga tjedna, ajmo tako reći, nalet oborine bi bio prvi. Imamo još i tijekom srijede ćemo imati kiše na području Dalmacije, a onda u noći na petak, ako se čini, jače pogoršanje koje ponovno zahvaća cijelu zemlju, tako da će i to pogoršanje isto tako donijeti kišu, pa čak i otocima. Čula sam se jutros s gospodinom s otoka Hvara, kaže dugo nije bilo konkretnije kiše, ovoga puta će recimo biti i na Hvaru, tako da je to dobra vijest, s obzirom da moram naglasiti da imamo još uvijek vrlo veliku opasnost od šumskih požara na području Dalmacije, što je posljedica, dakle, toplinskih valova kojima smo svjedočili, dugotrajne suše. Sad je dobra vijest da dolazi ta kiša, da će ipak malo natopiti to područje i time, naravno, onda smanjiti tako je. Međutim, znači li to s druge strane pak da je ljeto pri kraju? Dakle, evo nas na samom kraju 8. mjeseca dolazi nekoliko hladnijih. Klimatološka jesen počinje 1. rujna, klimatološka jesen, pa možemo reći da ostavljamo iza sebe ove ekstremne vrućine. To je ono što zasigurno mogu reći, no ne bih proglasila kraj ljetu, jer evo čini se da ponovno stiže jedan val topline, pa čak će biti još i vrućih dana, po meni to znači temperature, dakle, iznad 30 u prvim danima rujna. Tako da bit će još prostora i znamo da se more i dosta sporo hladi, tako da će još biti ugodno za kupanje. Ja recimo isto tako idem na godišnje. Dakle, slijedi nam ono, kako bi se u narodu kolokvijalno reklo, bablje ljeto. Bablje ljeto, tako je. Iako bi bablje ljeto bilo službeno nakon kalendarskog početka jeseni, sad 1. rujna klimatološki ulazimo u jesen, tako da je, ajmo reći službeno, još ne bismo to mogli zvati babljem ljetom, to ćemo zvati dugotrajno toplije razdoblje nakon kalendarskog početka jeseni, ali kažem, ne bih još rekla da je kraj ljetu, da nećemo imati više prilike za uživanje i u moru i u kupanju, bit će toga još. Osim tebe koji to veseli zbog godišnjeg odmora, to sigurno veseli i hrvatske ugostitelje i turističke djelatnike. Pa apsolutno, to je ono što cijelo vrijeme govorimo, da želimo tu i po sezonu i mislim, evo, u skladu sa svime da će se to i ostvariti, što više da bi sad zapravo moglo biti ugodnije s obzirom da ostavljamo iza sebe ove ekstremne vrućine, svakako će biti ugodnije boraviti na otvorenom. Ali prije nego što odeš na godišnji odmor, ti si nam spremila još jednu epizodu klimatske budućnosti. Proveli smo mnogo vremena razgovarajući o posljednjem izvješću međuvladinog panela, UN-ovog međuvladinog panela o klimatskim promjenama. Neke vrlo alarmantne stvari su podcrtane iz tog izvješća. Puni opseg izvješća tek očekujemo, ako se ne varam. On bi trebao slijediti uskoro, ali ono što smo do sada već čuli je tebi dalo dovoljno materijala s čime si mogla raditi.
Tako je. Mi čekamo sad još onaj dio, to će biti iduće godine gotov, koji će se ticati više mitigacija i adaptacija na klimatske promjene. No ovaj dio što se tiče ekstrema i cijelih tih budućih projekcija, što možemo očekivati, kakve sve scenarije, to je ovo što smo imali priliku vidjeti. Drago mi je što ću imati priliku cijelu situaciju, osobito s naglaskom na te buduće scenarije, analizirati zapravo s glavnim autorom IPCC-a, Erikom Fisherom, švicarskim klimatologom, koji je dakle jako puno radio na tome kao glavni autor. Zanimljiva je njegova rečenica kad je klimu u ovim trenucima usporedio s atletičarem koji je na steroidima, tako da ćemo čuti vrlo zanimljivo objašnjenje zašto je to tako, jer sam naglašavao koliko zapravo nije bitno to, mislim, važno je to da vrlo vjerojatno nećemo uspjeti ostati u okvirima Pariškog sporazuma po svemu sudeći, ali je vrlo bitno zapravo koliko brzo ćemo mi zapravo prijeći tu granicu od 1,5 odnosno 2 stupnja. Tako da će biti vrlo zanimljivo s njim analizirati cijelu tu situaciju, osvrnuti se na te buduće projekcije, osvrnut ćemo se na sve ekstreme kojima smo imali priliku svjedočiti ovoga ljeta, ali s posebnim naglaskom na poplave. Imamo dojam zapravo ovoga ljeta da su uz tu vrlo aktivnu požarnu sezonu poplave uistinu svuda oko nas. 40 zemalja od početka ove godine se našlo na udaru poplava, što je uistinu zastrašujuća brojka, i s obzirom na to da i prema nekakvoj prognozi za jesen, kako sada stvari stoje, taj drugi dio jeseni prema dugoročnoj prognozi, koju treba opet uzeti s dozom opreza, ali ta prognoza kaže da bismo mogli imati te nagle periode intenzivne oborine, što bi onda moglo pospješiti to poplavljivanje, pa čak i na području Hrvatske. U svakom slučaju raste rizik od poplava. Tako je, i onda će biti zanimljivo prokomentirati sa Zoranom Đurokovićem kao generalnim direktorom Hrvatskih voda, da li smo uzeli u obzir sve te stavke, sve te prognoze, klimatske promjene, i da li je Hrvatska uopće pospješila tu svoju obranu od poplava, kakvi su to građevinski i negrađevinski projekti upravljanja rizicima od poplava koji se cijelo vrijeme spominju. Komentirat ćemo i ovo novo višegodišnje financijsko razdoblje, odnosno ulaganje svih tih novaca iz Europske unije u pogledu i klimatskih promjena, ali isto tako i ove obrane od poplava. To je u četvrtak? U četvrtak u 20 sati. Spremaš li možda već nešto dalje? Spremam za jesen. Ne. Unaprijed razmišljamo. Zato onako, da, jesen bismo malo posvetili ipak energetici. Dakle, cijela priča i o plinskim bojlerima i o poskupljenju plina. Ljudi kažu da ima jako malo trenutačno u medijima dostupnih informacija zapravo kako se grijati ako izbacimo plin. Tu su ljudi jako zbunjeni. Što bi stavili u stan umjesto plina? Koliko će sve to skupa koštati, pa ćemo nastojati nekako baš onako vrlo jednostavno ljudima dati do znanja koje su to nekakve alternativne metode, koliko je to zapravo financijski isplativo, odnosno neisplativo. U tom ćemo smjeru ići na jesen. Hvala ti, Teja. Pratit ćemo i četvrtak, ali naravno i ono što nam spremaš za jesen. Hvala.